Sam početak tjedna obilježio je niz prekršajnih i kaznenih djela, a kao ishod jednog došlo je do prometne nesreće. Tako je u danu za nama počinitelj višestrukih prekršaja otprije poznat policiji uhićen na temelju više nedozvoljenih radnji, a detalje pred našim kamerama otkrila glasnogovornica policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Andrijana Biskup. Dakle, radi se o recidivistu prometnih prekršaja koji je pod utjecajem alkohola od čak 3,1 grama po kilogramu u poslijepodnevnim satima jučer izazvao prometnu nesreću koja je imala za posljedicu, evo srećom, samo materijalnu štetu u ulici Josipa Kosora u Dubrovniku. Radi se o 59-godišnjaku kojem je oduzeta vozačka dozvola. Osim vožnje pod utjecajem alkohola, 59-godišnjak tijekom upravljanja vozilom nije koristio ni sigurnosni pojas. Obzirom da se radi o ponavljaču prometnih prekršaja, kako ste to i sami naveli, kojem je oduzeta vozačka dozvola, ispunjeni su uvjeti da mu se privremeno oduzme vozilo, što se i napravilo, a on je tijekom današnjeg dana odveden na nadležni prekršajni odjel Općinskog državnog odvjetništva, gdje mu je izrečena kazna zbog počinjenih prekršaja iz Zakona o sigurnosti prometa na cestama. No, tu nije kraj. Koordiniranom akcijom policijskih službenika policijske postaje Ston službeno su uhićene i osobe koje su ranije u 5 navrata krijumčarile strane državljane iz susjedne Bosne i Hercegovine. Na području Dubrovačkog primorja zatečena su dva osobna vozila. Jedno je bilo dubrovačkih registarskih oznaka, drugo BiH nacionalnih oznaka. Soba vozila su upravljali državljani Bosne i Hercegovine, a u njima je zatečeno više stranih državljana za koje se posumnjalo da se u pitanju nezakoniti migranti. Sve su zatečene osobe uhićene, a kriminalističkim je istraživanjem utvrđena sumnja da su nezakonito ušli u Republiku Hrvatsku makadamskim stazama izvan graničnog prijelaza, nakon čega su ih spomenuta dva vozila čekala. I cilj je bio da ih za novčanu naknadu prevezu u zemlje zapadne Europe. Osim spomenuta dva državljana Bosne i Hercegovine koji su bili vozači, suvozač je također bio još jedan državljanin Bosne i Hercegovine za kojeg se pokazalo da je u stvari s njima sve skupa ovo i organizirao. Tijekom kriminalističkog istraživanja dokazano je kako je trojka prethodnih nekoliko mjeseci organizirala još 4 krijumčarenja većeg broja osoba iz Bosne i Hercegovine, te su uz kaznenu prijavu privedeni pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave, dok se prema krijumčarenim osobama postupalo sukladno zakonu o stranim državljanima.